U Zagrebu su čak 3 ministra danas predstavila hvale vrijedan projekt pod nazivom Zdrav za 5, koji će suradnju Ministarstava unutarnjih poslova, zdravlja i zaštite okoliša biti usmjeren prema djeci osnovnih i srednjih škola. Inače, cilj ovog zajedničkog projekta je prevencija ovisnosti i podizanje razine javnozdravstvene svijesti te zaštite okoliša. A predaleko od očiju vlasti iz Zagreba već 3. godinu učenici Vukovarske tehničke škole Nikola Tesla nemaju grijanje. Zabrinuti za sigurnost i zdravlje svoje djece, roditelji učenika potpisuju peticiju kojom traže da se ta škola što prije obnovi i da se učenicima omoguće uvjeti za normalan rad. U učionicama Vukovarske tehničke škole 3. zima, a slika ista. Debele jakne, čizme i ruke u džepovima. Dosta se slojevito oblačimo, nemamo dobro grijanje, jako je hladno. Bojimo se tek kako će biti preko zime. Prošlo će i tekako pamtiti po čestim odlascima liječniku, prehladama i raznim upalama. Zima je dolazi, pogotovo za nas ženske, trebamo i nositi nešto da sjednemo na stolice, tako da nije baš, nije ugodno. Kalorifer ugrije sobu, ali nedovoljno. Nema ga ni u svakoj učionici, pa se u jednoj stisnu 2 razreda. Jedni uče kemiju, drugi njemački. Teško je zato što se miješaju 2 predmeta, učenike to dekoncentrira, naravno da oni ne mogu se koncentrirati inače, na nas to ovako je još duplo teže. Derutna zgrada svaki se dan sve više raspada. Niti jedan prozor u ovoj učionici nije u funkciji. Velika vjerojatnost je da bi vam prilikom otvaranja mogao pasti na glavu, no to nije sve. Sinoć je procurio krov, kao što vidite sve je puno vode, do sada je izvađeno oko 15 kanti vode, no učionice su i dalje poplavljene. Poplave, neuređeni kabineti, neispravne električne instalacije, rupe u zidovima i podu. Jedino na što nismo nabasali jesu glodavci i golubovi, što ne znači da ih i nema. Da, ima svašta životinja. Pa cova miševa. Roditelji su na nogama. Svoju djecu u hladne učionice više ne daju. Zato smo i pokrenuli ovu akciju prikupljanja potpisa kroz jednu peticiju s kojom želimo izaći pred sve nadležne institucije i zapravo zamoliti za rješavanje ovog problema. Obnova stare škole već dugo je obavijena velom tajni jer je izvođač prekinuo radove, a novi se još nije pojavio. Prije svega bi uputila apel firmi koja je izvođač radova. Ukoliko postoji bilo kakva mogućnost da se radovi završe, mi roditelji im stojimo na raspolaganju. Znači s naše 2 ruke, s naše 2 noge, kad se pomnožimo koliko nas ima, u ovoj školi ima 473 učenika, možemo napraviti ozbiljan posao. Najviše ih, kažu, boli šutnja odgovornih i što im nitko nije došao i rekao zašto sve stoji i koliko će još hladnih zima provesti u ovom prostoru. Nedavno se jedna profesorica te škole na Facebooku obratila ministru Grčiću s pitanjem kada će napokon biti obnovljena njihova škola. Nije dobila odgovor, ali je odgovorio danas ministar novinarima nakon hitnog sastanka s županom Vukovarsko-srijemskim Božom Galićem, koji je došao u Zagreb s namjerom da pokušaju zajednički pronaći smještaj za promrzle učenike. Problem je činjenica da je već drugo poduzeće građevinsko zapelo na ovom projektu, da nisu uspjeli odraditi posao, da su upali u ozbiljne financijske i organizacijske probleme i da smo mi bili prinuđeni raskinuti ugovor sa ovim poduzećem. Jedino što sada preostaje je pokrenuti novu natječajnu proceduru i izabrati već, kažem, 3. firmu koja bi trebala dovršiti ovaj za nas posebno značajan projekt. To je nešto što će se događati u idućih mjesec i pol dana i nakon toga možemo se nadati svi skupa da će ta nova tvrtka zapravo odraditi taj posao do kraja i da će djeca zaista konačno moći useliti u svoju školu. Sada idemo u dogovoru sa ravnateljem, raspored učenika, šta se može odvijati u postojećem prostoru, šta u školama susjednima gdje mogu premostiti ova 3 mjeseca, 4. I dalje ćemo pratiti slučaj vukovarskih učenika koji se smrzavaju sa prvim danima zime u nadi da sljedeće godine nećemo snimati istu priču.